Dobro jutro, balkanski dnevnici. Sunce u trigonu sa Uranom. Iz ovih eklipsa kad smo svi negdje bili malo pogubljeni, imamo dva potpuno suprotna principa koji se spajaju u trigonu, lijep aspekt, jer Sunce i Uran pričaju dvije različite stvari. Sunce je potreba za individualnošću, ja sam u pravu, i Uran s druge strane, ne, svi smo jednaki, nitko nije bolji, dok Sunce s druge strane uvijek zna, pa postoje oni koji su bolji, zato što oni znaju da su bolji, jer Sunce je to svjetlo, u što god obraćamo pažnju, to raste. I sad, pričam juče sa prijateljicom koja ima nemjerljive komplikacije u životu i potpuno je mirna, sve lijepo hendla iz dana u dan. I nešto razgovaramo i kaže ona meni, pa gle, to je vrlo jednostavno kako rješavati život. Stojiš tak da ti je kičma potpuno uspravna, gledaš ispred sebe, barem 100 metara, gledaš 100 godina ispred sebe i stvar funkcionira. I žena je u pravu. Nema ništa privlačnijeg od hrabrosti i samopouzdanja. Tu možete napraviti sve. Današnji dan malo podsjeća na to. Budite si dobri.